odmah mogu odgovoriti ne, ne bole nas ruke. Mogli bi mi još nekoliko sati ako treba, jer ovako ponašanje Plenkovića i HDZ-a koje su nam danas priuštili u sabornici ne zaslužuje apsolutno ništa drugo nego buku, galamu i jedan metaforički srednji prst kojeg smo mu pokazali. Ovo je jedna od najvećih opstrukciji poslovnika koje smo ovdje vidjeli, a vidjeli smo ih jako puno i to upravo u režiji Andreja Plenkovića i upravo u režiji potpredsjednika Reinera. Ovakve stvari se ne događaju na sjednici kada njome predsjeda netko drugi, nego su tipične za situacije kada predsjeda potpredsjednik Reiner. To je hrvatska realnost danas, to je o čemu govorim dugo, mi to osjećamo stalno jer taj stupanj mržnje i agresije kod njih raste. Međutim, mi se s tim nosimo, ali je sada to, po mom sudu, u biti za nas, kada gledam politički, jako dobro. Ljudi su shvatili ko radi, a s druge strane vidjeli su ko su primitivci, divljaci i destruktivci. Dakle, tu je stvar itekako jasna i razjašnjena. Ja to znam jako dugo, ali sve je dobro da to danas, baš na ovako referentnom i velikom danu za Hrvatski sabor, dakle ovo se izvješće podnosi jednom godišnje, se može prepoznati. Ako pratite naš rad, onda ćete čuti da smo vrlo argumentirani i da je naša oštrica prema HDZ-u jako jaka, ali ne želimo ni na koji način biti manipulirani niti od strane jednih, niti od strane drugih. Sramota, ovo je poraz demokracije u Hrvatskoj. Ne znam jesu li to te evropske vrijednosti na koje se često poziva Andrej Plenković, sigurno u toj zapadnoj Europi ne događa. Znači, do te razine da se znači i riječ oduzima u Saboru, pitam se što je sljedeće. Hoćemo po kratkom sudu biti svi neistomišljenici osuđeni i završiti u pritvoru ili kako dalje. Stvarno sam evo šokiran, ali ovo samo pokazuje koliko je hrvatska demokracija nisko pala u doba vladavine Andreja Plenkovića. Dakle, samo kratko jednu rečenicu, ovo zadnje pljeskanje mi se zaista duboko urezalo u pamćenje i to je slika Hrvatske kakvu je HDZ vidi. Dakle, HDZ Hrvatsku vidi kao jedan poligon u kojem će se klicati velikom vođi. Problem ne može biti veći, vidi se da opozicija reagira, a on se pravi da se ništa ne događa. On se pravi gluh na probleme hrvatskih građana i tako se danas pravio da ništa ne čuje u Hrvatskom saboru. I sad za kraj, ja ipak se moram kratko osvrnuti na jučerašnja događanja, na oštećivanje inventara, pozivam vas da to zabilježite svojim kamerama, kako izgledaju klupe gospode koja su lupala, i ipak reći tko je lupao, a tko nije lupao, tko je lupetalo, a tko nije lupetalo. Jučer je sat vremena, više od sat vremena, po saborskom inventaru nisu lupali samo zastupnici. Molim vas, obratite na to pozornost. Jučer su po saborskom inventaru više od sat vremena lupali svi oporbeni kandidati za premijera. Jučer je u Saboru više od sat vremena udaralo po saborskim klupama barem desetak potencijalnih i vonabi ministara u toj nekoj budućoj oporbenoj vladi koji se za te funkcije pripremaju. Dakle, zamislite vladu. Možete li zamisliti vladu koja funkcionira po ovom principu? Kako je trebalo? Kad bi ocijenio da je razina decibela pala, onda bi malo jače, a kad je razina decibela bila u redu, onda sam štedio energiju za eventualno dulje trajanje. Šalim se. Ne, ja sam lupao po poslovniku. Stavio sam poslovnik i onda treba po poslovniku sve raditi. Stanka traje 2 minute, povrede poslovnika po 1 minutu. Dakle, predsjednik vlade koji je gost u Saboru i koji Saboru podnosi izvješće i kojeg Sabor imenuje, a ne on Sabor, nije se udostojao ni tih 5 minuta pričekati, nego je bahato stao za govornicu, gospodin Reiner mu je dao riječ i time de facto prekršio i poslovnik i ono što je na semaforu se jasno pokazalo kao redoslijed kojim su se govornici javljali. Oporbi jučer nije bio bitan ni sadržaj, ni interes javnosti, ni interes hrvatskih građana, bio je bitan samo njihov interes kako stvoriti incident, kako stvoriti kaos, kako stvoriti anarhiju. I želim nedvosmisleno i jasno reći da socijaldemokrati kao najbrojniji oporbeni klub u Hrvatskom saboru ima vrlo jasan stav prema institucijama ove zemlje i prema mjestu u koje su nas izabrali hrvatski građani. Dakle, jučer smo svjedočili dodatnom jednom u nizu koji traje godinama
ne samo pokušaju, nego doista činu degradacije ovog najvišeg doma predstavničkog tijela Republike Hrvatske i građana Hrvatske. Dakle, kad želite u isti kontekst staviti aferu plin za cent, kad želite u isti kontekst staviti neke druge afere, onda tu kao pandan stavljate to, evo, saborski zastupnici su oštetili svoje klupe. Kako bih to komentirao? Ako ne može drugačije, onda će po zakonu. Ako ne može drugačije, onda ćemo po poslovniku. To je HDZ-ov modus operandi. I sad pazite, moja je greška što sam odmah najavio da ću pisati odboru. Gdje se sve to dogodilo onako kako je trebalo, da je poštivao poslovnik, ne bi došlo do onog događaja koji ja, kao čovjek koji je, ne znam, možda najveći kritičar HDZ-a u Hrvatskoj, ali opet nadobravam onako ponašanje u Saboru i lupanje po stolovima sat vremena, smatram da je to, a neću reći, nepristojna, a malo i nepristojna, po meni više je to neozbiljno, pazite, jer Hrvatski sabor ipak institucija broj jedan i to treba poštivati. Za sve one ljude koji to gledaju na ekranima, vjerujte da za sve ozbiljne ljude, pa i za mene osobno do prije 3 godine, da sam to gledao na televiziji, za mene bi to bilo jako neozbiljno. Hrvatskog pokreta, kao što je lijepo napravio gospodin Zekanović, SDP-a i Mosta, kakva je to ekipa? Pa vidite da je njihov jedini politički cilj ujediniti se, ako se može, ili se fragmentirati, pa doći u situaciju da taj HDZ zločesti ne dođe do 76. Zgušteno ćemo doći do 76. Za dobro Hrvatske.